Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dalmacija moga oka. Danas govorimo o ljepotama naše Dalmacije s naglaskom na Split i njegovu okolicu, ali i na otok Vis. Ostanite s nama. Ljetna sezona je sve bliže i prava je prilika da se prisjetimo još nekih detalja zašto je Dalmacija idealna za ljubitelje prirodne i kulturne baštine. Po čemu je to grad Split poseban? Kojom se to kulturnom i prirodnom baštinom ponosi? Kako ovaj biser Jadrana doživljavaju strani posjetitelji, te jesu li uopće domaći posjetitelji i svi oni koji žive u ovom dijelu Dalmacije svjesni baštinskog bogatstva? Odgovore na takva pitanja najbolje nam mogu dati turistički vodiči koji mogu iznijeti kako ozbiljne povijesne činjenice određenog dijela Lijepe naše, tako i zanimljive anegdote koje su doživjeli na svom turističkom putu. No, većinom su složni, Dioklecijanova palača zaštitno je lice grada Splita i vječna inspiracija različitim kulturnim područjima. Dakle, sve što je unutar Dioklecijanove palače, koji je sam razvoj grada, to sve jako ono super bitno i tako se može i vidljivo je i evidentni su dokazi. Znači, može se tako lijepo složiti jedna tura da kroz šetnju u biti idemo i kroz samu evoluciju grada. I po meni je to, recimo, jako bitno. Sad, opet govorim, to je jako individualno i ljudi imaju različite pristupe i mislim da su svi dobri, tako da je to to. Zašto su Dioklecijanovi podrumi najzanimljiviji? Možda odgovor leži u njihovoj tajnovitosti. Ipak je riječ o temeljima jednog povijesnog grada. Meni su osobno ono, jedni od najdražih su mi ono same podrumi, jer oni jesu temelj samoga grada i oni na kraju krajeva su i refleksija onoga što je nekoć bilo u gradu koji je dok nije doživio promjenu, tako da tu imamo ono najljepše priče i ono čak ljudi mogu uz malo mašta je ono reproducirati kako bi taj njegov apartman gori jeli, izgledao. Anegdota povijesnih je da prostite na lopatu, tako da uopće ne znam gdje bi krenio, treba bi uopće krenuti sa vođenjem da bi onda tu i tamo dolazili do tih povijesnih anegdota, ali kao što svi znamo da recimo ovo i sami podromi su ono silom prilika koje čak i nisu tako, ali recimo to je bilo ono mjesto za otpad, jeli, jedan veliki dio, tako da upravo ti otpadci to smeće u biti, da ne kažem ni fekalije sve to skupa, da je to u biti kao spasilo samo povijest, jako ironično, ali je. Za istaknuti je i katedralu Svetoga Duje, koja zaslužuje poseban osvrt, također jedan od simbola grada Splita. A kako i ne bi bila, sa samog vrha katedrale pruža se nezaboravni pogled na grad pod Marijanom. Što se evo samoga Dioklecijana tiče, evo ga i tu katedralu koju ste spomenuli, što je u principu se smatra da je ona bila Dioklecijanov mauzolej, a evo i sama anegdota je, mislim anegdota, povijesna činjenica da je Dioklecijan bio jedan od najvećih progonitelja kršćanstva, uopće i kršćana, i sada obratima povijesnima njegova grobnica je postala katedrala, što je jako ironično, jer u principu Split kao odnosno Splitska katedrala koja je izgrađena prije Konstantina Velikoga, dakle prije Milanskog edikta kada su kršćani mogli službeno štovati svoju vjeru, Splitska katedrala ne kao crkva nego kao katedrala je li danas predstavlja jednu od najstarijih katedrala na svijetu, a što je ironijom povijesti, grobnica najvećeg progonitelja kršćanstva. Recimo, to je jedna od tih anegdota, a ima ih na lopate, znači od Svingi, od Jupiterovoga hrama i tako svega skupa. Ali govorim vam sada, kad izvučete jednu anegdotu, tako van konteksta, ona nema smisla, treba krenuti vođenje od početka i ono, nakon dvije ure se dobiva jedna kao šira slika i da pače, razumije se što se u tome gradu uopće i događa. Strani posjetitelji su opet posebna priča, a tek njihova pitanja, čuđenja, oduševljenja ovim dijelom Hrvatske ostaju zasigurno zabilježena. Split ima jeli, svoj dio kompleksne povijesti kao i svi drugi gradovi u Hrvatskoj i kao što znamo da u Europi u principi ti gradovi su se više razvijali kao neke, nisu to bile autonomne neke zasebne jedinice, ali svaki svoj grad ima jednu svoju jeli, priču koja je na kompletu države, kako mi to danas gledamo, ali tada ljudi to nisu tako državu doživljavali kao što mi doživljavamo danas. Tako da, što se tiče samoga Splita, a sad zavisi naravno i o gostu koje on ima stupanj obrazovanja i
Recimo, možete imati super uspješnog financijera ili vlasnika tvornica, ne znam, onda ispali pitanje da, ne znaš, hoćeš li se početi crveniti ili smijet, tako da ono tipa, nakon dva sata što mi projedemo u palači, stajemo na peristilu, on mene pita, pa gdje je više ta palača? I onda kad mu kažem, pa da, mi stojimo u njoj, mi smo u njoj od samoga početka, a dobro da je onda kraj. I onda, a šta ćeš mu reći, mrtav, ima već 1700 godina. Onda, ne znam, jednom sam imao recimo jednu familiju isto tako, ono, vidjelo se na njima da su dobrostojeći i obrazovani i na svoju ruku su tako organizirali kao putovanje i sve to skupaj. Proveli smo otprilike jedno tri dana, ali smo se bazirali znači na cijelo Rimsko carstvo. I tu smo u sklopu toga posjetili i Klis i Salonu, koja je bila jeli, prijašnji ovi, glavni grad provincije Dalmacije i Trogir i tako. I nakon svega toga, oni meni govore nakon tri dana kao dobro, onda kao mi sutra idemo u Rim. Ja govorim, dobro, sretan put, a kako kao, se ne vidimo u Rimu? A ja govorim, pa kako ćemo se vidjeti u Rimu? Ja sam ovdje zibam Rim tamo. Kako pa, oni nisi rekao da je ovo kao dio Rimskog carstva? Znači, oni su dok su planirali, tako shvatili da je ta Salona tu kao glavni grad, da je to dio Rimskog carstva, da je Rim tu, ono, iza Čoše, iza kantuna. I oni uopće nisu bukirali karte, Split Rim, ali su u Rimu bukirali smještaj, sve to skupa, ja nisam mogao sebi doći. I na kraju su, ono, mislim, puno se smija i ono, i zva tamo i te ove posrednike, to da im se riješi karta i ono, do Rima, jer ono, propašen ostatak putovanja. Tako ima tu anegdota, stvarno, dosta. U samoj blizini grada Splita tu je i povijesna Salona. Svaki kamen svoju priču priča. I koliko je god o njoj ispričano, možemo biti sigurni da je i nedovoljno ispričano, jer koliko možda još legendi i zanimljivosti čekaju svoj red. Mi imamo u Saloni nešto prekrasno što malo gradova ima, to je jednu veliku kolekciju tih upravo paleokršćanskih sarkofaga, odnosno kao dokaze da su upravo sami kršćani, čak u doba kad je kršćanstvo bila i zabranjena, ako ne i progonjena vjera, oni su i dalje kao tajno štovali i na kraju, nakon Konstantina, nakon što je to sve bilo zakonjeno, oni su već odmah iskrenili u izgradnju bazilika, od čega imamo i ostatke, jedna od najvećih bazilika u istočnoj Europi, koja je kao ono, bila je dvojna bazilika, bile su dvije u jednome, ali se pretpostavlja da je jedan ogroman broj posjetitelja mogao prisustovati misi u recimo isto doba. I sad ironija isto tako što povijest navodi da na mogućnost da se Dioklecijan moguće i rodio u samoj Saloni, pa znači najveći progonitelj kršćanstva je rođen u gradu koji je prihvatio to kršćanstvo. Tu ima tisuće povijesnih nebuloza koje su čak i same po sebi smiješne, jer to je ono ko Hitler što ubija Židove, a dida mu je bija Židov, pa ono porijeklo. Znači, ono, svak se svrbi da ga češe. Sad, trebalo bi to još malo puno istražiti, ali nama, naravno, u povijest nije neka egzaktna znanost, tu fali dosta konkretnih činjenica, pa onda svak nateže na tezu koja njemu paši. Ne smijemo zaboraviti ni Trogir, grad sretnog trenutka, jedinstvenu Dalmatinsku Zagoru koja opet s druge strane otkriva nešto malo drugačije čari. Trogir je divan, Trogir je jedan srednjovjekovni biser doslovno Jadrana i onako kao grad otok, jel, kao što sam po sebi stoji, ima isto tako ono predivnih priča o Trogiru i on je definitivno meni ono pod mast u sklopu, pogotovo za ljude, čak i ako stoji jedan dan, onda pokušavam iskombinirati da vide i Trogir i Split ako stoji više dana. Mislim, bilo je čak i ono ljudi koji su jako ambiciozni u istome danu htjeli vidjeti i Klis i Salonu i Trogir i Split, međutim, meni je to teško, a njima je to vjerojatno bomba od informacija koja im se događa u glavi. Međutim, ako ljudi stoje tu više dana, onda ja isto tako gledam da uključim i Dalmatinsku Zagoru, koja je predivna, pogotovo u ovo doba godine, to je da se samo malo u nju uloži, to bi bilo bolje od Toskane. To su tako divni pejzaži, to su još, mislim, sami znamo da nemamo industrije, prema tome uopće nema onečišćavača koji bi mogli zagaditi tu prirodu koja je tako divna i ono, autentična, rekao bih, i da ne pričam o gastro ponudi koju ona sama nudi, koji svi ti ljudi iz zemalja koji ovdje dolaze rijetko imaju priliku probati nešto prirodno ili ono homemade da je napravljeno ili u
kućnoj pripravnosti. A da ne pričam izvora graba, pa onda mogu vidim linice kako se tu u biti melje pšenica, kako se dobiva brašno, pa mogu probati recimo ne znam žabe što sigurno nemaju u New Yorku ili Los Angelesu u sklopu burgera, pa onda Imotski ona jezera i uopće sam put do Imotskoga preko Bogumilskih steća, kad recimo starom cestom na Trilja kad se krene, pa Omiš, pa ono prekrasne kanjon Cetine i sam pogled, pa ne znam, priprava se oparnika. Sam Split i okolica Splita, znači, i čak ako će i jednodnevne izlete na otoke, to je isto moguće u predsezoni, i mislim, to je moguće u sezoni, ali puno je bolje sada. I znači nema, nije toliko natrpano, još to je ono malo off the beaten tracks, to je malo ovi, kao van ruke, jel? Tako da nije prenapućeno ljudima, ali je jedan super autentični doživljaj koji ono turist može doživjeti. A najbolje od svega je što znači iz jednog Splita, iz jedne carske palače za po ure 45 minuta u jednoj tako ono netaknutoj prirodi, znači može kombinirati, ali da ne spominjem još dole put Makarske rivijere, one plaže po Brelima i tako dalje, pogled na Vrulju. Mislim stvarno, evo ovdje naša županija ima stvarno dosta toga za ponuditi. Slijedi nam nešto drugačija sezona. Turistička zajednica grada Splita s kampanjom Together in Split nastojat će upravo istaknuti spomenute ljepote jer Dalmacija to zaslužuje. Mi vodiči, transferi, tako, ajmo reći, pješaci u hrvatskom turizmu, jel, na prvoj liniji fronte, mi smo vjerojatno ono, prvi nagrabusili sa svim ovoj situacijama, jer čak i ako uz ove nove mjere koje do duše se mijenjaju iz dana u dan, pa je teško ući pregledati sami tog sezone, ali za sad čak i ovi ljudi što budu dolazili, budući da su zabranjeno kretanje u grupama, ja još i ne znam koliko recimo može biti koncentracija ljudi u podrumima ili u muzejima ili tako dalje. Znači ako to sve skupa ne prodiše, mi sigurno nećemo imati posla. A i svi ti ljudi recimo, evo ovo je sve rekla kazala, ja vam ne mogu to reći sa ono konkretnom sigurnošću. Znači i što budu dolazili ovdje morat će se oni sami kao ponašati u skladu sa mjerama, što znači navodi na neku vrstu izolacije. Znači moguće da će navigacijski turizam recimo tu profitirati, jer oni tu se nisu dužni miješati s nekim nosim na svome brodu, eventualno izaći do restorana ili u nabavu, ali da će biti ona gužva po gradu, ja čisto sumnjam. S druge strane, svaka kampanja koja je poduzeta za očuvanje turizma, sami znamo da nam je turizam, pa evo i skoro pa glavna industrijska grana što mi imamo u Hrvatskoj, ako mislim po statistikama 20% minimalno BDP-a se puni iz turizma, a što znači da mi svi radnici u turizmu, od agencija, hotela, restorana pa nadalje, jeli, mi sami moramo, ne znam, kupiti hranu, platiti režije, ovo ono, znači dosta drugih djelatnosti u principu ovisi o nama koji zarađujemo te pare, to je lančana reakcija. Tako da, naravno da podržavam kampanju Together in Split i ako išta da se čuje da smo tu, da se je kao ne zaboravi. A s druge strane, mislim da će ovo ljeto biti puno, puno mirnije, ne bi ga se uspoređivao sa 91. i tako to, ali ne znam, eto. Nije svako zlo ne zlazlo, vidit ćemo. Možda, mislim, svi se nadamo od 21. da će se to vratiti u tračnice kako je bilo. Imamo što ponuditi svijetu, no gdje bi se mi domaći mogli uputiti? Koje znamenitosti posjetiti? Je li mora biti isključivo u Splitskoj županiji ili mogu preći 2 km u Šibensku? Ali recimo malo ljudi kad bilo u Vrlici na izvoru rijeke Cetine, koja ono, izgleda kao oko Saurona iz Gospodara prstenova, to je nešto prekrasno. I stvarno ima malo ljudi i ono skoro ništa da paće, čak i sam put je malo ono triki za dozvodili, ali je meni je recimo ono uvijek mi je tako impresivno kad dođem tamo i vidim kako ta Cetina u biti od koje je cijela naša krajina, ono živi, ona je glavna rijeka ovdje. I u biti sam njen izvor, sama točka iz koje ona i samog kamena onako prkosi već ko zna koliko tisuća godina. Onda opet, to sam vam prije spomenuo, znači
grab, izvor graba, isto tako ispod kamena, onako u nama malome šumarku, onako sve bistro, mirno, divno, evo sad kroz koje misle se početi cvita kupine, pa imate i kupina po putu za počokat. Dalje, recimo starim onim Napoleonovim cestama, isto tamo u Omiškoj Zagori ima meni ono predivnih pejzaža i ne znam, evo ja sam sad konkretno kad su pustili ove popustili mjere, ja sam išao tamo ono, put prugo je tako malo u Šparoge, tamo isto ima onih starih vrstača gori u planinama, isto nema čovjeka, ono ne znam sad, po otocima neću ni komentirati, ono ljepota sama za sebe, tako da recimo na Svetog Juru na Biokovu, ne znam koliko ljudi kad bilo, može se čak doći s autom, ono tako da ili planinari ili treka, tako ne znam, ima po meni sama okolica Splita, ono kontrast je na predivne jake prirode, ono škrte borbene, ali lijepe i ono gradova i mali gradića uz obalu, znači možete mišat, možete šta vas je volje. Malo pomalo otkrivamo da živimo u bogatom kraju u svakom smislu riječi. Sunce, more, ljeto pred vratima, unatoč novonastalnim okolnostima, radujemo se. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl. Može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je John za amortizaciju venskog stresa koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. U parku prirode netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Vis je, slobodno možemo kazati, u što smo se i sami uvjerili, raj na zemlji. A u nastavku vam otkrivamo neke možda nepoznate činjenice o ovom dijelu Jadrana, posebno misleći na neke arheološke znamenitosti. Otok Vis. Zašto ga smatramo biserom hrvatskog Jadrana? Čovjek je na Visu obitavao još u pretpovijesti. Blaga klima, plodna zemlja i ribom bogato more. Poznato je da je Vis dugo bio pod vlašću Venecije, ali i Napoleonove vlasti. Bio je i sjecište pomorskih putova na Jadranu, ali i izvorište vina te tranzitna luka za sol i robu s Balkana i Bliskog istoka.
Zanimljivo, od početka 20. stoljeća bolest žiloždera uništava vinograde, pa su iseljavanje i nemaština postali uobičajeni pratitelji grada sve do Drugog svjetskog rata. Povijest nije štedila grad Vis. Bilo je i blagostanja i zapuštenosti, a posljedice su vidljive u urbanističkom planu i ekološkoj čistoći. Vis je, na kraju krajeva, poseban na svjetskoj karti. No kad bi se s druge strane orijentirali na arheološke ostatke otoka Visa, imali bi o čemu pričati. Upravo je to strana priče koja bi mogla privući posjetitelje ove ljetne sezone. Otok Vis je biser hrvatske kulture. Danas kada govorimo o potoku Visu, u tom kulturološkom smislu svi stručnjaci koji se bave povijesću, koji se bave arheologijom, ga prepoznaju po ostacima antičke Ise. Antička Isa je grad koji su utemeljili Grci u 4. stoljeću prije Krista, kada je moćni sirakuški tiranin Dionizije Stariji osnovao taj gradić na otoku Visu. Isa je dugo živjela. Ona predstavlja početak urbane kulture življenja uopće na našim prostorima. To je grad koji je zapravo najstariji kao takav na našem prostoru. Čitav niz spomenika obilježava danas taj grad, tako da gledamo ostatke helenističkih grčkih kuća koje istražujemo posljednjih godina. Gledamo ostatke teatra iz rimskog vremena, rimskih termi također iz rimskog vremena, ostatke dviju grčkih nekropola, one istočne i one jugozapadne, na jugozapadnom dijelu grada. Grčki grad Isa je jako poznat i spominjan u raznim različitim antičkim izvorima. Tako primjerice vidimo da se prvi puta spominje u Periplu iz sredine 4. stoljeća prije Krista, kada se spominje da je Isa grčki otok, da je Isa otok na kojemu se nalazi grčki grad. Mnogi su drugi, kažem tu spomenici, danas izloženi i u arheološkoj zbirci Isa na otoku Visu, gdje možete vidjeti ostatke, pokretne ostatke tog materijalne kulture stanovnika tog grada. Prije svega tu je čitav niz keramičkih predmeta, počevši od južno-italske crveno-figuralne keramike, zatim gnatija keramike, lokalne iseljske proizvodnje, alto-adriatiko keramike. Izložene su također i grčke stele, dakle nadgrobni spomenici koji se nekoć nalazili na nekropoli i obilježavali obitelj, pokojnike, koji su tu nekoć živjeli i tu bili ukopani. Vidimo čitav niz nakitnih oblika koji se tu nalazi. Dakle, taj mali grad Vis danas zapravo je embrio općenito antičke civilizacije na našim prostorima i čovjek ne bi možda pomislio, ali ušavši u Vis ulazite zapravo u početke urbanog življenja i urbanog planiranja u današnjem hrvatskom prostoru. Kada pogledate te ostatke materijalne kulture koja svjedoči o boravku Grka, koja svjedoči o boravku Ilira i kasnije Hrvata na ovim prostorima, vidite zapravo jednu čitavu te mijene povijesne koje su događale na ovom našem pučinskom malom otoku Visu. Uz razvijeno ribarstvo i samu poljoprivredu, posljednjih godina na snagu stupa turizam kao vodeća grana. Turizam je dobio zamah. Polako se razvija nautički turizam, a prirodne su ljepote nezaobilazni ponos otoka Visa. Otok Vis, pored svoje bogate kulturne baštine, nudi naravno i bogatu prirodnu baštinu. Taj mali otok zapravo geološki je nevjerojatno raznolik. S jedne strane imate na njemu vapnence, imate dolomite, imate eruptivno stijenje kao jedini otok na Jadranu koji pruža magmatsko stijenje. Tako da otoci Jabuka i Brusnik, kao i Hrid Kamik, su zapravo sačinjeni od magmatskog stijenja i jedan dio Komiške uvale također od tih eruptivnih kamenja sa zida. Dakle, na jednom malenom otoku vidite zapravo kolika je geološka raznolikost. S druge strane imate i velika polja. Imate, s obzirom na površinu koju vi se zaprema i postotak koji ima obradivih polja, vjerojatno ga svrstava među prve jadranske otoke uopće. Ne bi čovjek pomislio da toliko plodnih polja ima. Čak grčki pisac Agatarhid kaže na jednom svom mjestu, kaže da je, citiram, na otoku Visu u usporedbi sa svim drugim vinima, vino s otoka Visa je najbolje. Malo sam parafrazirao riječi Agatarhida, ali vidimo da još od 2. stoljeća prije Krista, ako ne i prije, se uzgaja loza
koja je u svjetski poznata. Otok Vis nudi danas nevjerojatno šljunčane plaže, nevjerojatne pješčane plaže. Nudi jedan geološki fenomen poput Tuva Lestiniva, koja neki smatraju da je zapravo urušena špilja. To nije dokazano, ali zapravo radi se o jednom geološkom fenomenu koji danas predstavlja jedan biser zapravo prirodnih ljepota otoka Visa. Također bilježimo čitav niz i podmorskih i polupodmorskih špilja koje nalazimo na otoku Ravniku, takozvana zelena špilja, na otoku Biševu, modra, svjetski poznata modra špilja i medvidina špilja. Dakle, jedan mali otok i prirodnom baštinom i kulturnom baštinom zaista je nevjerojatno obdaren. Jedno je sigurno, Vis je nezaobilazna ljetna destinacija svake turističke sezone. Istina, nalazimo se u nešto malo drugačijim uvjetima, uvjetima koji traže zajedništvo, a ono nije izostalo posljednjih mjeseci. Veselimo se još jednoj ljetnoj sezoni, još jednom ljetu kada imamo priliku da i mi domaći posjetimo neke od kulturnih odredišta Lijepe naše. Vis je već dugo na top listi kako domaćih, tako i stranih posjetitelja. Sunce, more, prekrasna priroda možda su sasvim dovoljni, ali Vis ima još puno toga za ponuditi. Kao što je spomenuto, arheološka nalazišta, kulturne znamenitosti samo su neki detalji bogate ponude. Evo danas ću početi s jednom stvarno lijepom riječi, odanit, što znači odahnuti. Eto, ja mislim da smo svi pomalo odanili. Osjetili smo olakšanje nakon nečega teškog. A odanili smo jer popuštaju mjere koje su bile propisane, odnosno laškale su ih. Olabavili su te mjere. Možemo zamisliti to kao poput konopa, punog ropa kojega smo imali, jel? Pa su ga malo opustili i sad ne čutimo baš tako ti konop, ani grobe posebno. I pari nam se, to bi značilo čini nam se fraza, izgleda nam, imamo osjećaj. Dakle, pari nam se kada je virus postao malo debul, izdebulija je, oslabija, dolazi od talijanskog debule, što znači slab, mlitav. A meni se nekako čini, odnosno više se nadam, da će još više izdebulit, još više će postati debul, što se približava lito i što sunce postaje jače. Nadam se, svi se nadamo. I još nam se čini kada brenzaje, što znači usporava, koči. Kada ima brenzu, kočnicu, kao ono na biciklu. Ovo brenza dolazi od njemačke riječi bremze. A čini nam se još da možda i fermaje, da se zaustavlja i da će se skroz fermat, što bi bilo izvanredno. Fermaje, dakle fermavac je od talijanskoga fermare, zaustaviti se, zaustavljati se. I zaraj svega tega, što znači zbog svega toga, nama je nekako lašnje ili lašje ili lagje. U svakom slučaju nam je lakše, ali mi to i miritamo, to znači zaslužujemo. Dolazi od talijanskog meritare, zaslužiti nešto. Mi to miritamo zato jer smo bili šerijasti. Bili smo ozbiljni, odgovorni. Dolazi od talijanskog serio, što znači ozbiljan. Dakle, bili smo šerijasti i još uvijek smo šerijasti. I naučili smo, dobro smo naučili lecium, što znači lekciju ili zadaću. I sad opet miritamo još nešto. Miritamo i malo morbina, što znači nestašluka. Da smo malo onako puniji morbina, morbinasti, veselijeg, vedrijeg, nestašnijeg ponašanja da smo. Pa da se možemo malo i našaliti, onako čak malo i narugati s tim virusom
koji nas je stvarno izmučio. I našalit ćemo se tako preko jedne naše narodne izreke i poručit ćemo virus ovako. Finili su mare bali. Dovoljno prijevodu bi značilo mare, završili su ti plesovi. Finili dolazi od talijanskoga finire, završiti. Bale, množina, plesovi, bal, na talijanskom je ples. Imamo i glagol balat. Međutim, u ovom slučaju, ovo finili su mare bale, bali ne odnosi se sad samo na maru i nije samo mari to završilo, ti njezini plesovi, nego možda i koroni virusu. Poštovani gledatelji, toliko u današnjem izdanju emisije Dalmacije mogaoka. Uživajmo u ljepotama koje nam Dalmacija pruža, a do sljedeće emisije lijep pozdrav!